Mart je mjesec buđenja, bliži se proljeće i svi mi povrtlari jedva čekamo ljepše dane da krenemo sa pripremama za novu sezonu. Iskusni poljoprivrednici znaju šta treba da rade u martu, ali mladi i početnici kao i amateri koji se za kućne potrebe bave ovim poslom često su u nedoumici šta je to što bi mogli sada da rade. Većina povrtlara koji imaju plastenike i neke zaštićene prostore su već posijali pa čak i pikirali svoje povrtnice, čuvaju ih i uzgajaju za presađivanje u plastenike ili na otvoreno kad vrijeme to dozvoli. Sve to ovisi o tim vremenskim uslovima pa će te radnje još malo pričekati. Ipak postoji mnogo drugih poslova kojima je sada vrijeme i postoji čak nekolicina biljaka koje se mogu, a neke i moraju, sada sijati. Mart je ono što se kaže udarnički mjesec za radove u bašti, voćnjaku, povrtnjaku, zato je sada krajnje vrijeme da uđete u svoje bašte, da zasučete rukave kako biste počeli sa prvim radovima. Mart je idealan mjesec za pripremu zemljišta za sadnju. Možete da zemljište okopate motikom, ašovom ili sa nekom manjom vrtnom mehanizacijom poput freze. Sve zavisi kog tipa je zemljište, odnosno njegova zbijenost. Ukoliko je površina veća, preporučujemo da to učinite poljoprivrednim mašinama. Prije okopavanja trebalo bi da stavite tanak sloj zrelog stajnjaka. Onda prekopajte ili ga nakon okopavanja obogatite sa mineralnim đubrivom. Ako kojim slučajem sadite na pjeskovitom i rastresitom zemljištu, bilo bi poželjno da preko njega rasporedite sloj humusa, treseta ili zrelog stajnjaka, pa onda da prekopavate, pošto ćete na taj način popraviti fizičku strukturu zemljišta, a ujedno ćete zemlju obogatiti i mineralnim sastojcima. Ako kojim slučajem živite u brdsko-planinskim predjelima i imate ovaj tip zemljišta, obavezno ga obogatite organskim đubrivom, zrelim stajnjakom ili tresetom. Veliko kamenje i komade kamenja trebate povaditi iz zemlje, zatim dodati još humusa, a onda ga naravno pažljivo obradite. Mart je idealan mjesec za zasnivanje rasada sezonskog povrća kao što su prokulice, brokula, karfiol, kupus, krastavci, paradajz, paprika, lubenica, dinja i patliđan, čije se sjeme može pronaći u poljoprivrednim apotekama. Za rasad možete pripremiti stare gajbice ili sandučiće sa mješavinom pijeska i zemlje. Naravno možete da koristite i stiropore u kojima je dosta lakše uzgajati rasad. Nakon što ste dodali za to namijenjen supstrat, trebate rasporediti sjeme i blago ga prekriti zemljom. Da bi sjeme lakše niknulo, nije potrebna velika količina zemlje, dovoljno samo da prekrijete sjeme. Prvi put jako dobro zalijte, a onda redovno zalijevajte i ostavite na osunčanom i toplom mjestu dok ne proklija i ne nikne. Zadnje vrijeme stvarno smo puno pričali o idealnim uslovima klijanja sjemena, pa svi koji nas redovno prate to sve već znaju. Vrlo je bitna svjetlost i toplota, po mogućnosti bez velikih oscilacija u temperaturi. Ali većina ovih biljaka koje se sada mogu sijati su otpornije i klijaju i na nižim temperaturama. Ukoliko nemate plastenik ili staklenik, sandučići odnosno gajbice mogu se pokriti i nekim staklenim ili plastičnim zvonom, pa čak i nekom folijom ili celofanom. Ovo je veoma bitno jer na taj način obezbjeđujete veću vlažnost i toplotu radi boljeg i bržeg klijanja. Ukoliko se odlučite za ovu alternativu, što češće provjetravajte, pošto ovakvi uslovi pogoduju razvoju patogenih organizama. To znači da redovno morate podizati pokrov, pustiti unutra svjež zrak i redovno zalijevati mlakom vodom.
U ovom mjesecu se orezuje voće i žbunasto bilje koje cvjeta tokom ljeta, a neke od njih su ruže, hortenzije, kao i živa ograda. Žive ograde u ovom periodu mogu se strukturno korigovati. Ako je previše gust sklop grana u središnjem dijelu žive ograde, može se prorijediti. Pažljivo uklonite grane koje su višaka, koje su orijentisane ka unutrašnjosti, kao i suhe i oštećene grane. Mart je također idealan mjesec za sadnju pojedinih vrsta ukrasnog bilja, a posebno je pogodan za proljetnu sadnju ruža. Tokom ovog mjeseca trebalo bi da prorijedite i presadite ljekovito i začinsko bilje. Još uvijek nije kasno da posadite voćnjake, ali pod uslovom da zemlja nije smrznuta i previše vlažna. Oko stabla starih voćaka možete da stavite staljnjak ili kompost, o tome smo također govorili u jednom od videa. Na ovaj način ćete održati veću plodnost zemlje, suzbiti korove i omogućiti duže zadržavanje vlage. Sada je dobro i vrijeme da krenete sa pravljenjem komposta. Kompostiranje je savršen način za recikliranje svog biljnog otpada. Za uzvrat dobivate idealno đubrivo. Napravite organski kompost tako što ćete sve povrće preostalo iz kuhinje slagati na jednu gomilu koju ćete povremeno posipati zemljom i vještačkim đubrivom. Uskoro će ta gomilica da se pretvori u veoma kvalitetan kompost. Kao što vidite, puno je toga što se sada može raditi i pripremati. A sada ćemo reći koje su to biljke koje se siju u martu. U prvoj dekadi sije se špinat, blitva, luk, mrkva, grašak, celer i salata. U drugoj dekadi tu su rotkvice, celer, peršin, pastrnjak i mirodije. A u trećoj dekadi sije se kelj, kupus i koraba. To su biljke koje dosta dobro podnose hladnoću, no ipak je dobro malo ih zaštititi, a o tome ćemo naravno napraviti jedan poseban video. A jedna od bitnih stavki prije sezone je testiranje zemljišta. Morate da znate da li je vaša bašta alkalna ili kisela. U zavisnosti od toga znaćete šta u njoj možete da sadite i kako da postupate sa zemljištem. Ova provjera se uvijek radi prvi put kada nešto sijete i onda svake 3 godine. Puno smo pričali upravo o testiranju zemljišta i njegovoj pH vrijednosti, tako da o tome imate detaljne videe koje možete pogledati. Ukoliko ste primijetili da vaše biljke ne uspijevaju kako bi trebale ili kvalitetno kao nekad, vjerovatno se je desilo da su dosta iscrpile zemlju i da se upravo balans zemljišta poremetio. Znamo da se za neke manje površine ne isplati raditi analiza zemljišta, pa zato pogledajte video o tome i o dodavanju vapna, koje uveliko može pomoći u stabilizaciji pH tla. Tako će vaše biljke imati bolje uslove i lakše će uzimati hranjiva iz tla koja zbog neravnoteže samog pH nisu mogle pravilno crpiti. Kao što smo već spominjali u drugom videu, također postoje sprave koje možete sami nabaviti i testirati kvalitetu vašeg tla, te prema prikazu vidjeti u koju skupinu spada vaše tlo i kako ga popraviti. Mi se svakako radujemo novoj sezoni i prirodi u kojoj je sve zeleno, lijepo i ispunjeno. Radujemo se novim saznanjima, isprobavanju novih povrtlarskih metoda i naravno izradi novih video sadržaja koje nesebično dijelimo sa vama u nadi da će nekome biti od pomoći ili nekoga potaknuti na ovu pustolovinu povrtlarstva. Za kraj vam želimo uspješnu sezonu, povoljne vremenske uslove, zdravlje i volju za radom. Ukoliko želite, družite se s nama i u našoj Facebook grupi Proizvodnja voća i povrća, gdje svi zajedno razmjenjujemo iskustva, pričamo o različitim temama. Slobodno nam se pridružite, pišite objave, stavljajte slike vaših vrtova i bašti. Na taj način pokušajmo zajedno pokazati mladima kako je povrtlarstvo jedna zanimljiva aktivnost koja liječi dušu i tijelo.
Nakon napornog dana na poslu, jako je lijepo otići u prirodu, vaš voćnjak ili vrt, kretati se, odmarati misli, pa na kraju samo sjesti i opustiti se. Hvala vam svima što nas pratite iz svih zemalja svijeta i šaljemo vam svima lijepe pozdrave.